političkom izjavom političkog oponenta. Međutim, ono što smo jučer čuli nije baš bilo tako politički korektno. To je ipak drugačija razina komunikacije. Pitam vas, radi li nam to štetu? Razina komunikacije je nešto što nemam namjeru komentirati. Na to ću samo odgovoriti da svatko od nas u političkom govoru koristi određeni riječnik kojeg za taj trenutak smatra adekvatnim. Ja i sam nekad znam biti oštriji, žešći, nekada ne. Kada procjenim da je to potrebno. Kada govorim o Europskoj komisiji, nekad se doista moram suzdržavati da izrazim sve ono što bi išlo na njihov račun. Evo primjerice, povjerenica i potpredsjednica Europske komisije za demokraciju. Evo, samo primjer, za koju netko govori da je donijela dar od 700 milijuna eura. Ajde, iz vašeg i iz mojeg džepa taj novac dolazi na račun Europske komisije i nije potpredsjednica za demokraciju, nazovimo ju za potrebu ove prilike gospođa Šuica, ta koja to nosi kao dar. To je neko uplatio u europski proračun da bi se taj novac koristio. A za šta se taj dar u Hrvatskoj koristi? Da bi HDZ-ovci, na način kako je to Petric opisao, to mažnjavali i stavljali u svoje džepove. E pa nije taj novac tamo. A gospođa von der Leyen nije dorasla izazovu da se s time bori.